upozorio bih gledatelje, evo koristim ovu priliku, hvala vam na njoj. Ima 12 epizoda i ovo nije rađeno niti ideološki, niti je rađeno tendenciozno. Mi ulazimo u priču puno prije nastanka Nezavisne države Hrvatske, dakle zašto je nastao ustaški pokret, u kojim okolnostima. Razrađujemo priču i u stvari ne idemo kronološki, nego na neki način tematski. Dakle, bit će teme i terora, ali će biti teme i unutrašnje politike i kulture, bit će vanjske politike, biti će, dakle, vezano uz vojsku. Tako da, preporučuju ljudima da ne reagiraju na prvu. I još jedno upozorenje. Mnogi su me pitali hoće biti ovo i hoće biti ono. Svatko ima u toj seriji. Svatko ima nešto što bi volio da bude više naglašeno. Naravno da nismo mogli sve spomenuti, bez obzira što se radi o 12 epizoda. Nismo mogli sve spomenuti, mogli bi se tu daleko više i ličnosti i događaja spomenuti. Međutim, mislim da sve što je rečeno je dovoljno da bi se shvatio taj trenutak vremenski, društveno-politički kontekst, da bi se shvatilo što je bila ta država, kakav je bio život njezinih građana i oni koji su bili poželjni i oni koji su bili nepoželjni. Tako da nije nam cilj bio napraviti leksikon u kojem ćemo sve nabrojati, nego u stvari dati opis jednog vremena, analizu jednog vremena i u tome su nam pomogli, dakle, vrhunski stručnjaci kako iz ove cijele regije, tako i cijele Europe. Ispričam vam jednu anegdotu kada su me prije nekoliko godina s HRT-a zvali povodom dana sjećanja na žrtve holokausta. I onda me, neću sada imenovati, jedan novinar me nazvao i rekao bit ćete vi, a s druge strane će biti, on sam ja prekrenuo, rekao sam ko, Goebbels. Dakle, kako mislite s druge strane kad govorimo o holokaustu? Tako bih rekao ovdje, znate, kad govorimo o Nezavisnoj državi Hrvatske, nema suprotstavljenih mišljenja među povjesničarima koji su znanstvenici, koji drže do svog znanstvenog renomea. Nema među znanstvenicima u Beogradu, u Zagrebu, u Švedskoj ili u Washingtonu. Ono što postoji je činjenica da su se neki bavili više određenim razdobljem, neki više drugim razdobljem i naravno da može postojati različita mišljenja o načinu kako se pristupa broju žrtava u Jasenovcu ili broju žrtava nakon Blajburga. Međutim, kada govorimo o karakteru ustaške države, odnosno Nezavisne države Hrvatske, o karakteru logora Jasenovac, pa između ostalog ako hoćete i o onome svemu što se događa u svibnju 45. tu u principu neslaganja nema. Meni je, s druge strane, žao što nisu sudjelovali, dakle, neki povjesničari za koje smatram da su dobri znanstvenici. Ja se s njihovim interpretacijama svih događaja, posebno recimo kada je u pitanju možda ustaški pokret do 41. godine. Ja se možda s njima ne slažem. Ne slažem se niti o tome kako oni gledaju na ovaj revival ustaštva 90. godina i kako danas gledaju možda na, ne znam, na ovaj nekakav, da tako kažemo, patriotski dio ustaškog pokreta. Može li se njega gledati izdvojeno od svega onoga što se događalo kad je osnovana Nezavisna država Hrvatska. Međutim, htio sam dati šansu, jer stvarno ima vrlo kvalitetnih znanstvenika koji je recimo za vojnu povijest, za političku povijest. Međutim, mislim da razlog je bio upravo moje ime i nekakva ta na silu stvorena slika u javnosti da postoje lijevi i desni povjesničari, pa sam onda ja kao lijevi, iako sam valjda napisao više u javnosti radova o Blajburgu i o sramoti antifašističkog pokreta nego većina njih. Evo, žao mi što je to tako bilo, međutim, nisu svi odbili, dakle, ima ljudi koji su, evo, recimo konkretno s Hrvatskog instituta za povijest, koji su sudjelovali u ovom projektu, izdvojio Martinu Grahe-Kravančić kao vjerojatno najvećeg stručnjaka za Blajburg i ono što se događalo uoči za vrijeme i nakon, dakle, tih križni putevi. Posvetili smo velik dio, dobar dio prostora ne samo katoličkoj crkvi, nego generalno katoličanstvu i ustaškom pokretu, jer ja bih rekao da mnogi će reći da je katolička crkva iskoristila ustaše, a u stvari mislim da je obrnuto i tu se velik dio povjesničara slaže. Alojzije Stepinac sigurno nije bio ratni zločinac, ali sigurno nije ni primjer antifašističke borbe. Iskoristili smo
terminologiju iz tog vremena i u stvari smo htjeli pokazati kako je izgledalo gospodarstvo, kako je izgledao odnos prema obrtu, pa čak i prema poljoprivredi u nezavisnoj državi Hrvatskoj, a onda smo tu spojili i odnos prema kulturi. Dakle, htjeli smo u jednoj epizodi malo ovu nekakvu život kako je izgledao u nezavisnoj državi Hrvatskoj, iako kažem, o njemu možda u stvari imamo i najmanje nekakvih znanstveno analiziranih podataka. 2015. godine u mandatu ravnatelja Hrvatske radiotelevizije Gorana Radmana odobren je projekt Nezavisna država Hrvatska na moj scenarij. U tom trenutku, ne znajući do čega ćemo sve doći, do kojeg materijala filmskog, do kakvih intervjua sa povjesničarima i sudionicima vremena, ja sam predložio scenarij od 6 epizoda. Međutim, smo kako je vrijeme prolazilo, s obzirom da smo snimili preko 30 sugovornika, od čega barem 30 doktora povijesnih znanosti iz cijele Europe, i da smo otkupili i preko 2 sata arhivske filmske građe iz Jugoslavenske kinoteke, a odnosi se na period NDH, shvatili smo da u stvari imamo jako dobar materijal za puno više epizoda. Dakle, nije nam bila namjera zarađivati na tome, nego jednostavno da ne bismo izbacili previše dobrog materijala, odlučili smo napraviti u principu unutar istog budžeta 12 epizoda, i tako je, dakle, u tom smjeru smo krenuli. Svakom režiseru je valjda ono najveća čast kada mu film, serija završi u bunkeru, i to je ujedno i najbolja reklama. Ja neću ulaziti sada u to što se točno dogodilo. Ono što ja znam, da je ta serija morala biti puno prije završena, ali nije, ne zbog nas kao ekipe, i da je morala biti puno prije prikazana. I opet, ne zbog nas, nego zbog HRT-a. Prepustit ću sudu javnosti, publike, da procijeni je li ovaj projekt trebao možda biti ranije prikazan, je li možda Hrvatska radiotelevizija trebala prema njemu se ponašati na drugačiji način.